Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku emisije Čujte i počujte. Našu večerašnju gošću mnogi ste upamtili po jednoj prelijepoj njezinoj prvoj pjesmi Svaki dan. Danas nam je iz Splita stigla sa jednom novom pjesmom koju ćemo premijerno prikazati na Laudato televiziji. Pjesma se zove Ti si tu, a moja gošća je Hana Anđelić. Draga Hana, dobrodošla u emisiju Čujte i počujte. Hvala tebi na pozivu. Još jedan put puno hvala na tome što ste došli ovdje iz Splita, što ste potegli taj put. Prije nego što najavimo pjesmu Ti si tu, prije nego što kažemo nešto o spotu, o suradnji, s kim si sve radila, dakle, ako se ne varam, studiraš na Umjetničkoj akademiji u Splitu, je li tako? Tako je. Krenila sam zapravo u osnovnu školu Josipa Haca u Splitu. Završila sam i srednju i sad sam na četvrtoj godini glazbene pedagogije. Četvrta godina, ali tvoj glazbeni put nije krenuo dakle, znači, na fakultetu, već davno prije osnovna škola, je li tako? Je, i još i prije, naravno. Od malih nogu sam ja nekako trčala uvijek glazbi i tražila nekako i utjehu. Kad sam bila tužna kod dijete, ja bi sjela za svoj klavir, malo svirala, lupala i kao i svako dijete, naravno, pjevanje u tušu i baš me glazba privlačila od malih nogu. A zbog čega? Evo, danas, znači, ljubav prema duhovnoj glazbi. Nisi otišla u nekom drugom smjeru. Zbog čega duhovna glazba? Iako volim glazbu, nekako uvijek mi je bila ta trema problem i strah od javnog nastupa. Tako da sam, zapravo nikad nisam imala neki san da ću ja sad biti neka pjevačica ili nešto. A s druge strane, slavljenje, to je jednostavno neki odnos s Bogom. Zatvoriš oči i pjevaš i ne postoji niko oko vas, samo ti i Bog. Tako da ta trema nekako i nestaje zato što niko drugi nije u centru koliko je zapravo Bog i ti njemu pjevaš i to je samo odnos ti i on. Da, pa to je kad čovjek malo, ajmo to tako reći, zaboravi možda na sebe, a stavi svoje darove i talente u službu Bogu. To je onako biblijski, da se talenti množe. Kada su nastali prvi tekstovi i prve note? Pa zapravo je prva pjesma bila, uglazbila sam jedan psalam, zapravo nisam napisala tekst prve pjesme, ali prva pjesma je bila Svaki dan koju sam napisala. Nisam ti sad 100% sigurna, ali mislim da je bio osmi osnovne u pitanju. Već tako? Je, tako nešto rano. I kad sam tu napisala, samo su se počele nizati nove pjesme, nove pjesme, nove pjesme. Dakle, imaš spreman možda jedan album, jel, za nekada? Pa imam sigurno 10 pjesama, skuplja tamo prašinu negdje u ladici. Dobro, jednom će one izići onako iz ormara pa ćemo ih predstaviti tu u emisiji. Čujte i počujte. Koliko je važan taj jedan duhovni, sakramentalni život dakle, za tvoju glazbu? Odnosno, što utječe na ono što ti pišeš? Kako nastaju tvoji tekstovi? Evo, kako je nastao recimo tekst za prvu pjesmu? Pa iskreno, nikad nisam sjela za klavir, sad ću ja ići napisati neku pjesmu. Znači, to se nikad nije dogodilo. Ja dođem za svoj klavir i više idem u molitvu zapravo i neplanirano počnu dolazi tekstovi, melodije, akordi i tako nastane zapravo pjesma. I svaki dan je pjesma koja je jedina pjesma od svih mojih pjesma koje sam napisala koja nije zapravo neka moja molitva, nego sam stvarno sjela za klavir i napisala pjesmu u komadu od početka do kraja. Samo se sve izlilo na mene, ja sam to sve zapisala i to je bilo to. A što se izlilo? Je li potaknuo neki određeni životni trenutak ili? Pa čak i nije. Jednostavno je došlo pomazanje, izlila se pjesma na mene, ja sam to zapisala i tako baš neobično, iskreno, za tu pjesmu. Za sve ostale pjesme su to više nekakve moje molitve, nekakve potrebe u tom trenutku, potaknute nekim okolnostima, većinom malo težim okolnostima, ali stvarno svaki dan je bila pjesma koju nikad neću zaboraviti kako sam na neki kao čudesan način to dobila. Da, pitam zato, ako se ne varam, ova nova pjesma Ti si tu je nastala nakon jedne situacije životne, je li tako? Je. Ali dobro, to ćemo ostaviti prije malo pjesme. Sad me zanima pjesma Svaki dan, kakve su reakcije bile? Pa reakcije na pjesmu su već prije snimljene pjesme kako sam ja bila u zajednici u Dobrom pastiru. Stvarno su bile pozitivne reakcije. Ljudi su osjećali, plakali. Stvarno su bile reakcije puno veće i dublje nego što sam očekivala za tu pjesmu jer meni osobno nije sad bilo nekako da me puno dira. A vidjela sam na drugim ljudima da stvarno ima pozitivan utjecaj. Kad sam snimala pjesmu, toliko svjedočanstava od ljudi koji su stvarno
teškim životnim okolnostima, u bolestima, stvarno su situacije problematične i kad vidim da ta neka moja pjesma stvarno njima pomaže u njihovim životnim okolnostima, onda i sva ta moja trema i sve ti ljudski obziri i sve to ono nekako nestaje lagano. Ali jer baš sam to htio pisati. Onda to bi trebao, ja ću se usuditi reći, trebao biti poticaj za raditi dalje. Dakle, zaboraviti možda, kao što sam rekao, na sebe i na onu tremu, strah neki koji se pojavljaju, nego raditi dalje kad vidiš da to što ti radiš da stvarno nekome pomaže na kraju krajeva. Slažem se. Nekako mislim da ti svi naši talenti koje smo mi dobili nisu za nas da bi ja sad sebi svirala u sobi i da bi ja sebi pomogla, nego to više se upotpunjuje taj talent kad služiš drugima. Znači da moje pjesme pomažu drugima u njihovim okolnostima, u njihovom odnosu s Bogom. Mm-hmm. I onda kada prestaneš zapravo misliti na sebe, nego počneš misliti na sebe kao instrument kojim Bog djeluje da dotakne druge ljude, onda nekako lakše se nosiš tim strahom. Da, baš tako. Spomenuli ste zajednicu Dobri pastir, je li? Da. Što konkretno radite unutar zajednice? Evo idemo malo i njih se dotaknuti kad smo već tu. Pa iskreno, bila sam par godina u stavljeničkoj službi, mm-hmm. pjevala sam i svirala. I kako je sad bila i korona i to sve, pa smo zatvorili. Mislim, zatvorili, ne može se održavati zajednica, tako da smo napravili pauzu, ali u principu sam od početka bila u slaveničkom timu. Na početku sam se bojala čak i svirati, toliko bi smanjila klavir da me se uopće nije čulo. I onda sam s vremenom se tu oslobodila, onda sam počela lagano i pjevati i evo me sad. I danas imamo dvije pjesme, dva spota, imat ćemo ih još. Ali evo, dosta puta u emisiji Čujte i počujte imam glazbene goste, odnosno goste sa duhovne glazbene scene. I često svi kažu slavljenička služba u određenim zajednicama. Zbog čega je ta slavljenička služba bitna? Što je to slavljenje? Zbog čega je bitna taj medij glazbe? Pa glazba je po meni neki dar od Boga nama. Zapravo po glazbi ja osobno, vjerujem i većina ljudi, nekako najlakše dođe u prisutnost Božju, najlakše komunicira s njim. Tako da mislim da je glazba je način dobar za povezivanje s Bogom. Vratit ćemo se sad ovdje malo na pjesmu Svaki dan. S kim je tu bila suradnja? Ko je sve radio na toj pjesmi? Znači, prvo smo došli do Alana Hržice, koji me naravno spojio s Grgurom Sesarom, koji je radio aranžman za pjesmu. Andrija Jurčević mi je snimao spot i ja sam pisala glazbu i tekst. Pitaju li ljudi, evo, kada te sretnu oni koji te poznaju, koji poznaju tvoj rad, kada će izići nešto novo? Što obitelj kaže, što kažu prijatelji? Stalno poruke. Kad će nova pjesma? Imaš li šta novo? Ja sam polako, sve će doći sve vrijeme. Inače, ništa onako ne radim. Sad se meni snima ta pjesma, sad ću ja to napraviti. Nego nekako uvijek čekam neki ono znak. To jest, mislim, neki, nije neki, nego znak od Boga. Šta bi trebala napraviti, šta bi trebao biti sljedeći korak. Tako da trenutno samo pišem i čekam. A ja ću sad ovako pitati svaku koliko Bog pošalje neki znak. Pa, kako ga tražim. Mislim, stvarno ne radi mi ti jedan korak, neki ovako malo važniji, da ne znam da to stvarno treba napraviti. Tako da pišem i evo, čekam šta je pripremio za mene. To je jako bitno sigurno. Kako uskladiš uopće ove obaveze na fakultetu sa ovim? Je li to jedno s drugim ovisno? Pa navikla sam iskreno od malena dvije glazbene škole, dvije osnovne škole, dvije srednje škole, sad na fakultetu, usput i malo trening i odradit što god, malo pitat pjesme, malo snimati i tako. Navikla sam na taj malo užurbani tempo, tako da mi nije problem. Koji su onda planovi za dalje? Planova trenutno, kao što sam rekla, i nemam, zato što, mislim, pišem pjesme, radim na njima, radim na svemu što mogu raditi, na sebi i Čekam da vidim što je Bog pripremio za mene, jer stvarno nema neki plan koji bi ja sad htjela ili trebala ostvariti, nego gledam gdje me on vodi, gdje me treba i gdje me želi. Da, to je jako bitno, da, lijepo si to rekla. Kada govorimo o duhovnoj glazbi, sve duhovne glazbenike to pitam, autorski tekstovi u odnosu na prepjeve. Pa evo, kako ti to vidiš? Imamo li mi dovoljno autorskih pjesama? Evo, ti pišeš i zbog čega je bitno da imamo i određene prepjeve, naravno? Pa imamo dovoljno, mislim imamo, ne mogu reći da imamo dovoljno, nikad nije dovoljno, uvijek može imati više jer stvarno pjesme brzo se i preslušaju i trebaju vam nove da bi mogli slaviti dalje. Važno je imati jedno i drugo, pogotovo zato što strani glazbenici stvarno pišu kvalitetne, dobre pjesme, moderno, sve imaju glasove
i pomazanje i sve što treba. Tako da naravno da što veći izbor imamo glazbe, pogotovo i prepjeva, svak nađe nešto što njemu paše, tako da imamo veći zapravo izbor za sve ljude koji slušaju. A što se tiče autorskih tekstova, to jest pjesama, mislim da je dosta važno, to jest puno je nekako potpunije kad neko ko je napisao pjesmu, kad je prošao kroz nešto i kad zna točno osnovu, to jest cilj te pjesme i srž te pjesme, da je puno nekako potpunije može izvest nego, na primjer, da sad ja uzmem neku pjesmu koju nisam možda proživila i koju ne osjećam u potpunosti i da je onda otpjevam. Da. Sigurno pratiš evo i stranu, naravno, duhovnu glazbenu scenu. Što tu vidiš? Pa pratim Hillsong, Taya Smith i Carrie Joby, Lauren Daigle, sve ih pratim, stvarno imaju predivne glasove, stvarno kad vidimo koliko se oni trude za to sve i koliko ulažu u to sve masovne velike koncerte i najmodernija tehnologija, stvarno su dali, vidi se život u to i fascinirana sam koliko zapravo samo najbolje daju za Boga i to mi je stvarno... Dobro, mi možda još nismo kao što je to Amerika, ali smo i mi na jednom dobrom putu. I mi imamo koncert, evo, Progledaj srcem, 18.000 ljudi u Zagrebačkoj areni. Gdje možda još možemo napredovati? Pa, stvarno smo, što se tiče zadnjih godina, puno se je počelo i novih stvari uvoditi i pisati i izvoditi, tako da stvarno sam zadovoljna kako se to sve počelo razvijati. Naravno, uvijek može biti puno više koncerata tijekom godine i nekih emisija i da, ima ćemo masu više prostora za rast. Da, slažem se tu. Evo, nova pjesma, Ti su tu, pjesma koju ćemo nakon našeg razgovora premijerno prikazati na Laudato televiziji. Ti si tu. O čemu pjesma govori? Pjesma je zapravo nastala nakon moje treće ili četvrte, nisam sad sigurna, operacije. Mm-hmm. Stvarno se zakomplicirale stvari i ja sam samo jedan dan došla u svoju sobu i sjela za taj moj klavir i nisam zapravo ništa ni planirala pisat, nego sam samo planirala uživati u prisutnosti i malo slavit. I došle su pjesme, zapravo sam si išla nekako posvijestiti da u svim tim situacijama nisam ja sama, da je on sa mnom i tako je došla cijela pjesma. I evo. Je li to onda glavna poruka? Naravno. Poruka je da bez obzira kroz šta prolazimo, on nas vodi, on je tu, on nas ispunja i on nas ozdravlja, iscjeljuje i nema straha, nema razloga za brigu jer... Jer smo sigurnim rukama. Upravo tako, u sigurnim smo rukama i sigurno će ta pjesma svakoga onda od nas dirnuti na neki način u srce. Ja sam je poslušao jer prije emisije, moram priznati da mi je se svidjela. Tko je sve radio s vama? Ponovno je ista bila postava, znači Grgur Cesar je napravio aranžman, Andrija Jučević je snimao spot i ja sam pisala pjesmu i tekst. Jako lijepo. Što se tiče samoga spota, gdje ste sve snimali? Vidio sam da ima jedna crkva. Je crkva Svetog Spasa na Mejašima i šuma negdje gore u Sinju. Ali zanimljiva mi je kombinacija koju vidimo u spotu. Dakle, ti su tu kada nada nestaje, dakle to je tekst, a istovremeno vidimo crkvu, unutra je tama i ti nosiš jednu svijeću zapaljenu. Je ta svijeća zapaljena, zapravo simbolizira to njegovo svjetlo koje se kasnije pjeva, nek tvoje svjetlo da nas vodi. Zapravo smo htjeli prikazati, to jest ja osobno, kako tu prisutnost Božju možemo osjećati u crkvi i isto tako i u prirodi, zapravo u onome što je on stvorio, što je njegovih ruku djelo, bar ja osobno. Evo, moramo završiti naš razgovor jednim pitanjem. Dakle, tu je, spomenuli ste, dakle, jedan određeni strah koji se javio. No, opet, tu su predivne pjesme koje nastanu. Puno znači potpora prijatelja, poznanika, zajednice, ali tu je i potpora obitelji. Tako je, moji su svi naravno uzbuđeni za svaku pjesmu i muž i obitelj i sestra i prijatelji. Svi stalno pitaju kad će nova pjesma, kad će ovo, kad će ono. Tako da su svi zapravo dosta upućeni i svi iščekuju svaki izlazak nove pjesme. Pa evo, ja isto tako iščekujem izlazak još jedne nove pjesme koje ćemo predstaviti u emisiji Čujte i počujte. Draga Hana, puno hvala što ste iz Splita došli u Zagrebu u emisiju Čujte i počujte. Hvala vam na poziv.
Poštovani gledatelji, evo ostanite uz naš program, premijernu na Laudato televiziji pjesma Ti si tu. Više ne mogu, ti si tu, samo ti, Gospodine, smiriš srce moje. Kada mrak okružuje, ti vodiš me. Ti si tu, kada nada nestaje, pronađi me. Nek tvoje svjetlo svjetli puteve na koji nek tvoj